U vijestima u pola sedam pogledajte. URA odlučuje da li će glasati za smjenu Bečića i pregovara o novoj vladi. U razgovore se uključuje i Bošnjačka stranka. Koliko je nova uprava u Elektroprivredi zaposlila radnika i šta su uradili sa strujom koja je ranije bila namijenjena KAP-u? Pored toga što više od polovine crnogorskih građana udiše zagađen vazduh, zdravlje stanovnika nekih sela na sjeveru ove zime ugroženo i zbog neočišćenih puteva. Kako je protekao nacionalni dan Crne Gore na svjetskoj izložbi Expo u Dubaju? Više o svemu u pola sedam.